U nastavku emisije Sport nedjeljom, poštovani gledatelji, govorit ćemo o atletici. Nije Stipe Žunić, nego je Filip Mihaljević, naš gost, iz razloga toga što je na netom završenom bacačkom dvoranskom prvenstvu ostvario još jedan hrvatski dvoranski rekord i to nekoliko puta rušio u posljednje vrijeme. I to je razlog, naravno, da će naši prijatelji iz hokeja na travi, Zelina, zapljeskati našem reprezentativcu, Filipu Mihaljeviću. Filipe, dobrodošao u emisiju. Hvala, još bolje vas našao. Kako si mi? Pa nije loše, nije loše. Livno, duvno, Tomislavgrad, a? Livno. Livno, samo livno, ništa duvno i Tomislavgrad. Dobro, dobro, ne, provjerava, znaš, blizak si mi govorom, znaš, tako da... Možda ćemo se bolje razumjeti. Tako, tako. Mogu ti reći prije svega hvala na dolasku i još jednom i ono što je iznimno važno kazati javnosti, šta radiš ti u zadnje vrijeme, majke ti Bože? Treći put rušiš dvoranski rekord, sada je 21.84 naš dvoranski rekord, četvrti si na svjetskoj ljestvici bacača kugle i sa ovim krasnim uspjehom u Beogradu što si napravio, završio si dvoranski dio i sad samo malo udahnu zraka i kreće bacački dio prvenstva u Splitu. Kako je bilo u Beogradu? Hvala lijepo na pozivu prije svega. U Beogradu je bilo fantastično, stvarno jedna lijepa atmosfera i najbolji bacači sa Balkana se okupili i onako jednoj lijepoj atmosferi. Natjecateljskoj u fair playu se odradilo sve. Ja sam stvarno super osjećao što je na kraju rezultati pokazao. Samo nastavio onaj niz iz Düsseldorfa i Madrida, tako da je ova dvoranska sezona završila sa 21.84, novi hrvatski rekord. Što znači ovo što smo rekli, 21.84, četvrti si na svjetskoj ljestvici. Kada sad to pretočimo nekako na otvoreno, je li to znači ekvivalent da si jednako uspješan i na otvorenome? Pa trebalo bi značiti. Dvoranska sezona uvijek malo teža jer uvijek imamo malo manje vremena za pripremu. Malo se kasnije krene trenirati, pogotovo prošle godine je bilo svjetsko prvenstvo dosta kasno u 10. mjesecu, tako da nisam počeo trenirati tek do 1.12. A dok u ovu sezonu ljetnu sada ulazim već sa ovim rezultatom, sad ću samo nadograđivati na ovo. Tako ako Bože zdravlja, nadamo se još dobrih rezultata na otvoreno. Pripremajući se ko pravi štreber za ovu emisiju, tamo negdje piše skinuo u navodne znakove Stipu Žunića. Što je sa Stipom u zadnje vrijeme? Stipe se oporavlja. Prošle godine imao jednu nezgodnu ozljedu, napuknuće rebrenog mišića. To je jedna kost mu je pritiskala neki živac. To nije mogao otkriti. Tek je prije jedno, možda 3-4 mjeseca otkrio pravi uzrok svih problema. Evo sad se oporavlja i počeo je trenirati, tako da se nadamo da ćemo Stipu vidjeti uskoro na bacalištu na onim stalnim duljinama preko 21 metara. Nadamo se isto tako, pozdrav našem Stipi Žuniću koji je isto tako redovit gost emisije Sport nedjeljom. Ono što je iznimno važno, šteta kad je ovako jedna dobra forma, kažemo tako, da je svjetsko prvenstvo u Kini odgođeno, jel? Pa šteta, taj koronavirus je postao ne samo problem atletike ili sporta, to je jedan globalni fenomen koji je sigurno uzrokovao i dosta promjena u prodaju, u nekim drugim političkim stvarima, tako i nas oštetilo što se tiče svjetskog prvenstva. Meni je žao zato što evo, stvarno sam u dobroj formi, četvrti na svjetskim tablicama, što znači da bi konkurirao za jednu medalju. Međutim, šta je tu? Ne možemo ništa tu promijeniti. Svjetsko prvenstvo je promjereno za dogodine. Mogu se samo nadati da će biti u još boljoj formi dogodine, da će to svjetsko prvenstvo dočekati još spremnije nego što bi ga dočekao ove godine. Možemo reći da je Marko Mastelić, tvoj trener, na neki način potpisnik i tvojih uspjeha, kažemo tako, jer je sa Stipom Žunićem radio sjajne stvari isto. Tako je. Marko je jedan mladi stručnjak. On je samo od Stipe šest mjeseci stariji, od mene čak 4 godine cijele. Tako da stvarno jedan mladi stručnjak koji se prihvatio posla i prije 4-5 godina sa Stipom se uhvatio posla i bio je spreman učiti, nije bio otvoren za svaku novu priliku iz koje može naučiti. Evo, stvarno se pokazao kao do sada kao jedan mladi stručnjak za koji Hrvatska može biti stvarno zahvalna i nadamo se da će samo tako nastaviti raditi da sljedećih 30-40 godina imamo mladog stručnjaka koji će stvoriti još nekog Filipa, još nekog Stipu, da će se neka tradicija u našim bacanjima koja je dosta jaka i nastaviti. Dakle, dosta lijepih informacija, odnosno rezultata, odnosno nekih novih imena imamo u toj cijeloj priči. Atletika se žilavi ste. Pa dosta atletika je jako težak individualan sport. Ja mislim uz gimnastiku, uz plivanje, uz te neke bazične sportove da je jedan od najtežih sportova što se tiče probijanja na svjetsku scenu jer dosta su Amerikanci, Njemci bili ispred nas. I po metodici treninga, i po poravku, i po svemu jednostavno imali su i bolje uvjete, a pogotovo taj nesretni rat što se kod nas desio pa nas je još unazadio ekonomiju, a kad unazadite sve ostalo, tako da mislim da je hrvatska atletika stala na noge. Evo sad sa predsjednikom Ivanom Vešićem ide i gradi
dobru infrastrukturu, ide prema naprijed. Već se napravilo dosta atletskih staza, mislim da ih je bilo do prije par godina, bilo ih je samo 10, sad ih već ima blizu 20. Tako da ako nemate atletskih staza, gdje će se djeca baviti atletikom i gdje će se stvarati novi rezultati? Tako da mislim da atletika ide u dobrom smjeru, naravno uz podršku države i lokalne i državne vlasti, da se može ići prema naprijed i da u budućnosti vidimo još bolje rezultate. Ti si član ASK-a iz Splita, ali tako? Tako je, tako. Sve pod kontrolom dole, kako je u klubu? Super je dole, stvarno ASK-a, evo ove godine nas je vrijeme poslužilo onako 12-13 stupnja svaki dan. Bilo je tu i tamo koja bura, ono, ali ništa nešto nemoguće. I pripremili smo dobre uvjete i napravili smo jedno bacalište koje je jedno od najboljih u Europi, definitivno. I uz to mediteransko vrijeme i mediteransku hranu stvarno postaje jedna atraktivna destinacija za, ne samo za Hrvate, nego i za druge Evropljane. Već par godina tu u Skandinaviju u četvrtom mjesecu dolaze i Estonci, Šveđani, jer jednostavno prelijep grad, prelijepo bacalište, predobra hrana, zašto ne doći u Split? 7. i 8. ovog mjeseca, dakle za koji dan bacačko prvenstvo Hrvatske otvoreno u Splitu, otvaraš, šta očekuješ? Pa očekujem samo da ću nastaviti ovaj niz. Teško je govoriti o novim rekordima i o novim rezultatima, ali meni je cilj da budem konstanta preko 21 metar. Kad god baciš 21, nikad nije to je uvijek dobar rezultat, tako da mislim da ću nastaviti u tom smjeru. I ako nastaviš, ova godina je, valjda nas neće zaustaviti ove razne bakterije, virusi. Olimpijska godina? Olimpijska godina je uvijek jedno posebno iskustvo i uvijek nekako posebna čar. I mislim da se svi dodatno spremaju, svi dodatno ulažu u sebe i u okolinu da se ostvare što bolji rezultati. Nama također olimpijska godina predstavlja jedan novi izazov nakon Rija i 2016. Tamo sam bio jedan najmlađih bacača i bio sam 19. Nisam bio nezadovoljan, ali jednostavno nije bilo to. Ove godine se nadam da će biti bolje od 19. da će napredovati. Koji? 17. 16. Aj mi reci, biću među 8, 7, daj malo. Ne nadam se finalu, ali teško je, treba biti zdrav. Ovu dvoransku sezonu sam stvarno odradio savršeno. Niti jedan dan treninga nisam propustio, ništa nismo propustili, zato su rezultati to i pokazali. Kad si zdrav i kad ide sve kako treba, onda ti rezultati pokazuju onako kako treba. Treniraš u Splitu iz Livna, pred nama je za koji dan veliki nogometni derbi Hajduk Dinamo. Kako će Split dočekat veliki derbi? Pa ja mislim da je Split jedan od najzahvalnijih gradova što se tiče Hajduka i nogometa. Naravno kad su tu rezultati, naravno da su nesretni kad Hajduk loše igra. Ja sam kao Livnjak, mislim da je Livno podijeljeno, pola-pola. Dosta pola Livnjaka navija za Dinamo, pola dobro, za Hajduk. Dobro, ti pripadaš? Ja prema na Hajduk. Dobro. Ona... išao sam kao mlad na dosta utakmica i većinom na derbije. Dosta derbija sam je odradio kao klinac i pratio sam tu i navijačku scenu i nogomet. Naravno i trenirao sam nogomet 10 godina, tako da sam bio, to mi je bio ono. To mi je bilo i alfa i omega, tako da se nadam da će Hajduk ovaj put izaći kao pobjednik. Ajmo ja veliki pljesak, dragi prijatelji. Filip Mihaljević, naš reprezentativac u bacanju kugle, član ASK-a. Hvala ti lijepa na dolasku emisiju i držimo ti palče. Evo, čini je dobar rezultat, odmah smo te nazvali, iskontaktirali, doveli u najgledaniju sportsku emisiju. Hvala ti lijepa na odvojenom vremenu. Hvala vam na poziv. A mi naravno idemo dalje, imamo jako puno tema nakon nogometa, malo i atletike i košarke i svega onoga što ide kada je klasik sporta nedjeljom u pitanju. Govorit ćemo i o reliju, ali morate, o reliji Kumrovec, dakle, a ti da smo malo prispominjali, ostanite s nama, svakako vrlo zanimljiva emisija do kraja.